Hvaljen Isusi Marija, ja sam Don Frane Bulić, svećenik i arheolog, dugogodišnji ravnatelj Arheološkog muzeja u Splitu i istraživač Salone. Salona je bila antička luka plemena Delmata, a osvajanjem Rimljana postala je glavni grad rimske provincije Dalmacije. Kao i svaki rimski grad, Salona je imala bedeme sa kulama za obranu, forum, hramove, terme i druge javne građevine, ali kako javne, tako naravno i privatne, odnosno stambene. Prodorom kršćanstva u ove krajeve, Salona postaje i sjedište biskupije. To je bilo, možemo reći, zlatno razdoblje u njenoj dugogodišnjoj povijesti. Prodorom Barbara u 7. stoljeću, Salona je pala, a stanovništvo je pobjeglo u obližnju Dioklecijanovu palaču i na obližnje otoke Brač i Šontu. Lokalitet na kojem se sada nalazimo zove se Manastirine i nalazi se izvan gradskih zidina Salone. To je bila jedna antička nekropola gdje su nakon pogubljenja svetoga Dujma, salonitanskog biskupa, kršćani donijeli njegovo tijelo te ga pokopali na ovome lokalitetu. Ubrzo je nastao cijeli jedan kompleks sa nekoliko faza gradnje. Ovo je svakako najpoznatiji lokalitet iz Salone, ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijelome svijetu. Zbog značajnih rezultata na ovom mjestu, mojom zaslugom je 1894. godine održan prvi međunarodni kongres za starokršćansku arheologiju. Na ovom lokalitetu, što i sami možete vidjeti, pronađeno je mnoštvo grobova, ali svakako najviše dominiraju sarkofazi, najluksuzniji grobovi u kojima su bili pokapani odličniji građani Salone. Ovdje su pronađena naša dva najpoznatija sarkofaga, sarkofag s prikazom Hipolita i Fedre i sarkofag s prikazom Dobroga pastira. Ali do dana današnjega sačuvan je i prvotni grob salonitanskog biskupa Svetoga Dujma, koji je danas zaštitnik grada Splita. Neposredno uz baziliku na Manastirinama dao sam 1898. godine podići ovu kuću iza mene, namijenjenu sebi, svojim nasljednicima arheolozima, čuvaru iskopina i naposljetku svim posjetiteljima Salone. Nazvao sam je Tusculum po mjestu u kojem se nalazila vila glasovitoga rimskoga govornika Marka Tulija Cicerona. Kuća je sagrađena od raznih ulomaka za koje nije bilo dovoljno mjesta u muzeju, pa je dosta zanimljiva posjetiteljima kada dolaze na ovaj lokalitet. Središte starokršćanske Salone smješteno je u sjeverozapadnom dijelu istočnog grada. Na tom prostoru je u 5. stoljeću podignut reprezentativni episkopalni centar koji se sastoji od dvije bazilike, od krstionice, katekumeneja ili konsignatorija i biskupske rezidencije ili episkopija. Kompleks dvojnih međusobno povezanih bazilika sastojao se od dvije crkve spojene međusobno koje su na zapadnom pročelju imale natkriveni trijem. Sjeverna crkva u kojoj se sada nalazimo je bila Salonitanska katedrala i to je najveća crkva na području Dalmacije. U prezbiteriju katedrale nalazile su se dvije klupe,
Prva klupa je bila namijenjena za viši kler, a u središtu te klupe se nalazila biskupova katedra, njegov sedes, a iza je bila namijenjena klupa za niži kler. Između te dvije klupe u podu je pronađen mozaik sa natpisom na kojem stoji da je cijeli ovaj sklop doživio gradnju u doba biskupa Simferija, a završio se u doba biskupa Hezihija. Cijela crkva je bila ukrašena mozaicima i freskama i bila je bogato opremljena sa crkvenim kamenim namještajem koji je bio specifičan za to vrijeme. U 6. stoljeću dolazi do velikih građevinskih radova kada se južna crkva preoblikuje, ruši se i gradi se u obliku grčkog križa i u toj crkvi su najvjerojatnije 530. i 533. godine održani crkveni sabori u Salonu. Sjeverno od Salonitanske katedrale smještena je krstionica koja je također imala dvije faze, koja se sastoji od građevine, a u središtu te građevine je smješten i danas vidljiv krsni zdenac. Zanimljivo da do Prvog svjetskog rata su sačuvane bile olovne cijevi koje su dopremale vodu iz Salonitanskog obližnjeg akvedukta do krsnog zdenca, a u tijeku Prvog svjetskog rata netko iz Solina je došao, počupao je te olovne cijevi i pretopio ih je za olovne kuglice za pušku. Uz krstionicu je smještena zgrada koju zovemo konsignatori ili katekumenej. Nismo sasvim sigurni čemu je točno služila. Moguće da se u njoj održavao vjeronauk, a moguće je da se tu, da je tu biskup dijelio svetu krizmu. Ta prostorija je zanimljiva zato što je i ona bila popločana sa mozaicima, ali u jednom dijelu je bio jedan prekrasan mozaik na kojem se nalaze dva jelena koji piju na izvoru života, a uz njih idu početni stihovi psalma broj 42. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako i duša moja Bože čezne za tobom. U sjeverozapadnom kutu antičke Salone nalaze se ruševine amfiteatra, monumentalne građevine podignute u drugoj polovici drugog stoljeća. Nakon izgradnje zidina, amfiteatar je uklopljen u sustav obrane grada. Amfiteatar je podignut uz novčanu pomoć bogatog donatora, najvjerojatnije Salonitanca. Kapacitet mu je bio oko 17.000 gledatelja. Na južnoj strani gledališta nalazila se počasna loža za namjesnika provincije, a nasuprot njoj loža namijenjena gradskim magistratima. Svečane povorke sudionika u borbama ulazile su u arenu kroz glavne ulaze na zapadnoj i istočnoj strani. Uz njih su se nalazili i kavezi za zvijeri. U središtu arene bio je otvor podzemnog hodnika koji je služio za odnošenje ranjenih i mrtvih gladijatora. U dvijema prostorijama ispod južnog gledališta su bila svetišta Božice Nemeze koji su gladijatori štovali. Nakon što su u amfiteatru smaknuti salonitanski mučenici na čelu sa Svetim Dujmom, ova dva svetišta su pretvorena u kršćanske oratorije. U jednom od njih su pronađeni ostaci fresaka s prikazom mučenika, a poslužile su kao predložak za slavni mozaik u Rimu u oratoriju Svetog Venancija, gdje su u 7. stoljeću donesene djelomično relikvije salonitanskih i istarskih mučenika. Do 17. stoljeća je amfiteatar bio poprilično sačuvan, a nakon mletačko-turskih ratova, po naredbi mletačkih vlasti, amfiteatar je porušen. Sjeverno od amfiteatra se nalazilo gladijatorsko groblje. Za svoj 50. rođendan dao sam podići ovaj sarkofag iza mene, jer svaki čovjek do te godine mora znati gdje će mu biti mjesto. Sarkofag je antički
i dao sam ga klesaru u Splitu Pavlu Biliniću, koji je inače bio prvi učitelj našeg velikog Ivana Meštrovića, da ga prekleše i da na njemu napravi starokršćanske simbole i da ukleše jedan segment starokršćanskog natpisa kojeg sam naravno malo prepravio, a natpis glasi: ovdje leži Frane Bulić, grešnik i nedostojan svećenik. Salona je danas u ruševinama, ali latinska izreka kaže saksa locuntur, to jest kamenje govori. Stoga, kada budete mogli, navratite do Salone.